Sokrat. Otac zapadne filozofije. Vjerovao je da je priznanje vlastitog neznanja prvi korak prema mudrosti. Početak mudrosti je svijest o vlastitom neznanju. Najlakši način da se osvetiš neprijatelju je da ne postaneš poput njega. Nije bogat onaj tko ima puno, već onaj tko treba malo. Pametan čovjek uči iz svega i od svakoga, prosječan iz vlastitog iskustva, a glup već sve zna. Tvoj karakter je tvoja sudbina. Platon. Učenik Sokrata i osnivač akademije. Njegove ideje o pravdi, državi i duši oblikuju filozofiju i danas. Možemo lako oprostiti djetetu koje se boji mraka, ali prava tragedija je kada se ljudi boje svjetla. Prava sloboda dolazi kada naučiš gospodariti sobom. Ne gubi vrijeme objašnjavajući. Ljudi ionako čuju samo ono što žele. Počinješ razumjeti život kada shvatiš da ti nitko ništa ne duguje. Ako želiš promijeniti svijet, počni od sebe. Aristotel, Platonov učenik, učitelj Aleksandra Velikog. Njegova logika i etika temelj su zapadne misli. Mi smo ono što neprestano činimo. Izvrsnost, dakle, nije čin, već navika. Strpljenje je gorko, ali njegov plod je sladak. Obrazovanje uma bez obrazovanja srca nije obrazovanje. Prijateljstvo je jedna duša u dva tijela. Sreća zavisi od nas samih. Epiktet. Bivši rob koji je učio da prava sloboda dolazi iznutra, kroz kontrolu vlastitih misli i reakcija. Nije stvar u onome što ti se događa, već u tome kako reagiraš na to. Bogati su oni koji su zadovoljni s onim što imaju. Pravi slobodan čovjek je onaj koji ne robuje svojim strastima. Ako želiš biti neustrašiv, prestani se bojati gubitka. Tvoja sreća ne zavisi od drugih, već od onoga što misliš o sebi. Heraklit, mračni filozof, smatrao je da je sve u stalnoj promjeni, ništa nije vječno osim same promjene. Jedina konstanta u životu je promjena. Karakter je sudbina. Ne možeš dva puta zakoračiti u istu rijeku. Oni koji su budni žive u istom svijetu, oni koji spavaju, svatko u svom. Ako ne očekuješ neočekivano, nećeš ga ni pronaći. Demokrit, otac atomske teorije. Vjerovao je da je sreća u razumnom i smirenom životu, a ne u bogatstvu. Sreća ne stanuje u bogatstvu, već u duši. Mudrost se ne stječe godinama, već razumijevanjem. Ljudi koji se smiju žive bolje i duže. Čovjek je slobodan kada je gospodar svojih misli. Život bez veselja je poput duge bez boja.